Drevni svici, koji su zakopani u vulkanskom pepelu tijekom erupcije vulkana, Vuvius, sada se dešifriraju 2000 godina kasnije dijelom zahvaljujući umjetnoj inteligenciji. Drevni svitak, koji je vulkan zakopao gotovo 2000 godina, upravo je pročitala umjetna inteligencija. Ono što je otkrilo nije bila povijest. Bilo je to upozorenje. Diljem svijeta strojevi sada dekodiraju izgubljene spise za koje se nekada mislilo da su zauvijek nestali. Ali poruke nisu mirne. Govore o vatri, tišini, kolapsu i nečemu mračnijem. Mi kao ljudi ponovno ćemo se povezati s dijelom naše povijesti s kojim je nevjerojatno teško povezati se. Od doline Indis do majanskih hramova, od zabranjenih ženskih kodova do nestalih proročanstava, ovi jezici nisu samo nestali, bili su ušutkani. A sada, kada ih umjetna inteligencija otključava, morate se zapitati zašto su uopće bili skriveni. Pridružite nam se. Mrtvi spisi i digitalno uskrsnuće. Diljem svijeta pronađeni su komadi drevnog pisanja, upisani, oslikani, izgrebani ili uklesani u površine od stijene i kosti do gline, zlata, pa čak i tkanog platna. Ali stoljećima je većina njih ostala nečitljiva. To je ono što znanstvenici nazivaju izgubljenim spisima. Ne zato što ne znamo da postoje, već zato što ih ne možemo razumjeti. Ali što se događa kada ti glasovi ponovno počnu govoriti? Što se događa kada umjetna inteligencija dizajnirana za prepoznavanje lica i predviđanje klikova na oglase počne dekodirati izgubljene poruke mrtvih jezika? I što ako ono što otkriju bude nešto što nikada nismo trebali vidjeti? Sjetite se indiskripta starog, preko 4500 godina pronađenog diljem Pakistana i sjeverozapadne Indije. Ali još uvijek ne znamo što znači nijedan simbol. Nema ključa za prijevod, nema dvojezičnog natpisa poput Rosetta Stonea. Kao da je netko napisao nešto u kodu, bacio dekoder i nestao. Ili uzmite Rango Rango s Uskršnjeg otoka. Glifovi urezani u drvene pločice, koristeći čudan zrcalni smjer pisanja. S lijeva na desno, zatim s desna na lijevo, okrećući svaki redak. Neki istraživači misle da je to bila njihova verzija Svetog pisma. Drugi vjeruju da je zapisivao genealogije ili čak upozorenja. Ali kada su stigli europski kolonizatori, kultura koja ga je koristila propala je. Nijedna živa osoba danas ga ne može pročitati. Zatim tu je atrurski jezik koji se govorio u drevnoj Italiji prije uspona Rima. Otkrili smo tisuće natpisa pogrebnih posveta vjerskih tekstova osobnih imena. Možemo izgovoriti riječi, znamo njihovu abecedu. Ali značenje je i dalje uglavnom misterij. To je zato što je atrurski jezik izoliran jezik. Nema poznatih srodnika. To je kao da pronađete cijelu knjigu na jeziku koji se ne povezuje ni s čim drugim što smo ikada vidjeli. Pa zašto je onda te pisma bilo tako teško dešifrirati, nije stvar samo u starosti ili oštećenju. To je zato što je jezik više od pukih simbola. Da biste razumjeli izgubljeno pismo, potrebne su vam 3 stvari. Veliki broj primjera, neki kontekst o kulturi i idealno dvojezični dokument, nešto poput Rosetta Stonea, koji je pomogao znanstvenicima da konačno prevedu staroegipatski. Bez njih dešifriranje postaje nagađanje. I stoljećima je to upravo i bilo. Do sada umjetna inteligencija AI mijenja sve, ne zamjenjujući ljudske stručnjake, već pomažući im da vide ono što je prije bilo nevidljivo. Koristeći snažne algoritme strojnog učenja, istraživači unose te nedešifrirane skripte u sustave koji mogu analizirati strukturu, učestalost i prostorne odnose između znakova. Ti sustavi ne čitaju jezik u ljudskom smislu.
Oni uočavaju uzorke matematičke i vizualne odnose koje naše oči propuštaju. Mogu grupirati slične simbole, detektirati ponovljene nizove, pa čak i pogoditi koji bi simboli mogli biti glagoli ili imenice na temelju mjesta gdje se pojavljuju. Jedna tehnika naziva se modeliranje neuronskih mreža. Oponaša način na koji ljudski mozak obrađuje informacije. U praksi to znači davanje umjetnoj inteligenciji tisuća slika ili nizova simbola za proučavanje dok ne počne prepoznavati uzorke. Druga je prepoznavanje uzoraka koje trenira algoritme za prepoznavanje ponavljajućih oblika ili rasporeda koji bi mogli ukazivati na sintaksu poput interpunkcijskih znakova ili gramatičkih pravila. Zatim postoji lingvističko modeliranje gdje umjetna inteligencija pokušava razumjeti kako jezik može funkcionirati čak i ako ne zna što riječi znače. To uključuje praćenje razmaka između simbola, koliko često se pojavljuju i kojim redoslijedom. Baš kao što znamo da se u engleskom jeziku vjerojatno nalazi ispred imenice. Ovi alati već su revolucionirali naše razumijevanje poznatih jezika, poput otkrića iz 2021. Da su Svici s mrtvog mora djelo dvaju različitih pisara, a ne samo jedne osobe. Ali sada ta ista tehnologija dekodira nečitljive tekstove iz izgubljenih civilizacija. Ali nešto nije u redu. U ovim drevnim simbolima skriveni su jezivi uzorci. Ciklusi uništenja, povratak vatre, tišina prije kolapsa. Ovi su spisi zakopani s razlogom. Sada govore. Pravo je pitanje, trebamo li slušati svitak koji nikada nije trebao biti pročitan, početkom 2024. Dogodilo se nešto što je potreslo akademski svijet i jedva izazvalo val izvan njega. Svitak koji je bio nečitljiv gotovo 2000 godina konačno je otvoren ne ljudskim rukama, već algoritmom. I ono što je otkriveno nije bio samo zaboravljeni dio filozofije. Prema onima koji su pročitali fragmente, nagovještavalo je uništenje, političku šutnju i ciklus požara. Čovječanstvo nije ni slutilo da je svitak, koji je doslovno preživio kraj grada, skrivao upozorenje koje nitko nije smio vidjeti. Vratimo se unatrag. Godina je 79 godine. Vulkan Vuvius eruptira katastrofalnom snagom prekrivajući rimske gradove Pompeje i Herkuaniji vulkanskim pepelom i krhotinama. Pompeji je ime koje većina ljudi zna zbog svojih ožbukanih leševa, svojih zaleđenih ulica. Ali Herkuaniji bliže obali bio je bogatiji, profinjeniji i pokopan na drugačiji način. Dok su Pompeji bili prekriveni pepelom, Herkulaniji su pogodili valovi pirolastične tvari, užareni tokovi plina i stijena koji su grad skuhali na preko 500 stupnjeva Celzija. Dogodilo se to brzo. Toliko brzo zapravo da je cijela knjižnica sačuvana karbonizacijom doslovno pretvorena u ugljen u trenutku. Ta knjižnica smještena u onome što se danas naziva Vila Papri, pripadala je bogatom Rimljaninu, moguće tastu Julija Cezara. Unutra su se nalazile stotine svitaka, svi spojeni u crne krhke cilindre. Stoljećima su stajali netaknuti. Pokušaji da se odmotaju ručno samo su ih razbili. Tinta i papir postali su jedno nerazlučivo. Znanstvenici su vjerovali da je znanje unutra zauvijek izgubljeno. Nekoliko fragmenata je izvučeno infracrvenom fotografijom 1990-ih, ali nitko do sada nije mogao u potpunosti pročitati netaknuti svitak. Sudjelujte u Vuviusovom izazovu. U ožujku 2023. Skupina istraživača i tehnoloških poduzetnika, uključujući bivšeg izvršnog direktora GitHuba Nata Freridmana i računalnog znanstvenika sveučilišta Kentucky Brenta Sealsa, pokrenula je globalno natjecanje. Cilj je bio virtualno odmotati ove svitke
korištenjem nerazornog snimanja i strojnog učenja. Nagrada preko $1 milijun nagrada za svakoga tko bi mogao otkriti stvarni tekst unutar zapečaćenog svitka. Zašto toliko novca? Jer je zadatak bio gotovo nemoguć. Prvo su istraživači koristili mikro-CT skeniranje. Zamislite super preciznu rentgensku snimku koja snima tisuće sitnih slika presjeka. Zatim je uslijedio teški dio. Ove skenove morali su interpretirati AI sustavi obučeni za otkrivanje suptilnih razlika u gustoći, što znači da je umjetna inteligencija morala vidjeti tintu koju nijedan čovjek ne bi mogao zakopanu unutar svitka koji je izgledao kao stijena. Ovo nije samo računalni vid. To je strojna interpretacija kemijskih sjena unutar karboniziranog materijala. A onda je u tihom kutku interneta student po imenu Luc Farrer-Ritter ispisao povijest. U listopadu 2023. Postao je prva osoba u gotovo 2000 godina koja je pročitala riječ unutar jednog od ovih svitaka. Riječ je bila porfas grčka za ljubičastu. Bila je to boja povezana s kraljevstvom, luksuzom i moći. Ta jedna riječ donijela mu je nagradu od $50.000. Ali to je bio samo početak. Ferriatoru su se brzo pridružila još dva istraživača, Youssef Natter i Julian Schilliger. Zajedno su do početka 2024. godine otkrili preko 2000 grčkih slova unutar svitka dovoljno da počnu identificirati fraze kontekst i na kraju autora. Ono što su otkrili nije bila samo slučajna pjesma ili izgubljeni popis namirnica. Bio je to filozofski traktat Fadema, istaknutog epikurskog mislioca i Zenona iz Sidena. Fadem nije bio marginalna figura. Bio je dio pokreta koji je otvoreno osporavao vjerski i politički poredak Rimskog carstva. Epikurci su vjerovali da se bogovi ne miješaju u ljudske poslove. Odbacili su božansku kaznu sudbinu i manipulaciju masama putem straha. Vjerovali su da je užitak ne u hedonističkom smislu, već kao odsutnost boli najviši cilj. Upozoravali su na slijepu poslušnost vladarima i dogmi. Stoga kada je ovaj svitak počeo govoriti, nije šaptao. Prepirao se. I tu postaje čudno. Među fragmentima prema riječima insajdera bliskih Vuviusovom izazovnom timu, bile su fraze koje nisu opisivale samo osobnu vrlinu ili filozofsku odvojenost. Neke su opisivale dolazak, vatru. Drugi su se odnosili na razdoblja nametnute tišine vremena kada su glasovi namjerno potiskivani. Jedan posebno kontroverzan fragment koji je još uvijek predmet rasprave koristi termin strateška tišina kako bi opisao kako vladari održavaju kontrolu tijekom predviđenih previranja. Drugi se odnosi na ciklus dima i obnove te kako bi se nekolicina učenih trebala pripremiti za trenutak kada se svjetlo ugasi i počne čišćenje. Jesu li to samo metafore ili prikrivene reference na stvarnu katastrofu prošlu ili buduću? Imajte na umu da je Fil živio nekoliko generacija prije erupcije Vuvija. Nije pisao nakon katastrofe. Ovaj svitak nije bio zapis onoga što se dogodilo. Moguće je da je predviđao ili upozoravao na ono što bi se moglo dogoditi. Reakcija akademika bila je oprezna. Neki kažu da previše interpretiramo fragmente, da su drevni filozofi voljeli govoriti simbolima da vatra može značiti unutarnji nemir, da je čišćenje duhovno. Ali drugi nisu toliko sigurni, jer tekst ne govori samo o prirodnim silama. Spominje cenzuru, ušutkivanje govora, kontrolu znanja.
a sada se to isto znanje vratilo kroz stroj. Evo u čemu je kvaka. Umjetna inteligencija ne razlikuje mit od činjenica. Ne prepoznaje alegoriju. Vidi samo obrazce. Izvlači strukturu, ponavljanje, kontekst, tragove. Opasnost nije samo u onome što čitamo, već i u tome kako to tumačimo. Ako se fraza poput vatra će se vratiti, pojavljuje u kontekstu političke moći i potiskivanja elite. Što bismo trebali vjerovati? Da je to metafora za raspravu ili doslovno upozorenje, zakopano taman toliko dugo da preživi. Neki to nazivaju slučajnošću, drugi to nazivaju metaforom. Ali oni koji poznaju jezik moći tišine i vatre, oni to nazivaju drugačije. Proročanstvo. Algoritmi koji vide nevidljivo. Kako točno umjetna inteligencija dolazi do ovih otkrića? Kakva tehnologija može pročitati svitak pretvoren u ugljen ili razumjeti simbole uklesane prije 5000 godina? Kratak odgovor je prepoznavanje uzoraka. Ali pravi odgovor je složeniji i daleko čudniji. AI sustavi ne čitaju na način na koji to ljudi čine. Ne moraju razumjeti značenje riječi ili shvatiti tok rečenice. Umjesto toga, analiziraju odnose koji se simboli pojavljuju zajedno, koliko se često ponavljaju, gdje se pojavljuju u strukturi. Da bi to postigli, ovi se sustavi oslanjaju na 3 ključne metode: modeliranje jezika, segmentaciju znakova i grupiranje simbola. Jezični modeli treniraju se na golemim skupovima podataka, ponekad sastavljenim od 1000 stranica tekstova, slika i transkripcija. Ovi modeli ne uče što svaka riječ znači, već što slijedi. Zamislite to kao divovski sustav samodovršavanja. Ako model vidi simbol nakon kojeg slijedi drugi simbol 500 puta u različitim kontekstima, počinje očekivati taj uzorak. A kada nedostaje dio teksta, umjetna inteligencija može generirati predviđanje onoga što je vjerojatno tamo pripadalo. Segmentacija znakova je vizualnija. Kada istraživači skeniraju drevne rukopise, posebno one koji su oštećeni ili prepisani slova, je često teško odvojiti. Tinta se možda razlila ili je tekst možda djelomično izbrisan. Alati umjetne inteligencije mogu se naučiti da izdvoje svaki znak iz buke digitalnoga čiste kako bi se mogao preciznije analizirati. Zamislite to kao izoliranje jednog glasa u prepunoj prostoriji i njegovo pojačavanje dok ne postane jasan. Grupiranje simbola ide korak dalje. Nakon što umjetna inteligencija izolira simbole, grupira slične na temelju njihovog oblika, položaja i konteksta. U jezicima koji nisu dešifrirani poput indis pisma ili ranga, ova tehnika je ključna. Ako sustav može identificirati ponovljene skupine simbola na istom položaju unutar retka ili korištene u sličnim vrstama natpisa, može početi sugerirati što bi te skupine mogle predstavljati: imena, glagole, brojeve ili vjerske reference. Jedan od najrevolucionarnijih alata za ovu vrstu rada zove se Proto-Snap. Razvili su ga istraživači koji rade na kunoformi pismu, koje su koristili drevni Sumerani i Ađani. Protonap pomaže u poravnavanju prototipova neujednačenih znakova s mnogim različitim načinima na koje su pisani kroz vrijeme i geografiju. Neujednačeni znakovi nisu bili uredno rezbareni dljetom. Utiskivani su u glinu trstičnom olovkom. Rezultat je bilo klinasto pismo koje se uvelike razlikovalo ovisno o pisaru, regiji i stoljeću. Proto-Snap smanjuje taj vizualni kaos, povezujući sve oblike jednog znaka, tako da ih umjetna inteligencija može razumjeti kao jednu cjelinu. To je kao da djetetu pokažete kako slovo A
izgleda kurzivom tiskom ili kaligrafijom i očekujete da ih tretira kao istu stvar. Tu je i Hiero-LM sustav obučen za rukovanje egipatskim hijeroglifima. Hijeroglifi nisu samo slike. Svaki simbol može predstavljati zvuk, koncept ili čak cijelu riječ. To ih čini jednim od najsloženijih sustava pisanja ikad izmišljenih. Hijeroglif koristi logiku modernih alata za prevođenje poput Google prevoditelja, ali za mrtve jezike. Uči koji se obrasci simbola vjerojatno pojavljuju, a kada je hijeroglif oštećen ili nedostaje, može predložiti što je moglo biti tamo na temelju gramatičke strukture i učestalosti riječi. Ne pogađa uvijek točno, ali nas dovoljno približava da protumačimo ono što je nekoć bilo nečitljivo. Drugi skup otkrića dolazi od tehnika dubokog učenja korištenih na palmstes rukopisima, gdje je izvorni tekst sastrugan i zamijenjen novim tekstom. U mnogim slučajevima to nije bilo slučajno. Stari vjerski tekstovi, filozofski traktati ili znanstvene bilješke namjerno su izbrisani i prepisivani od strane pisara u kasnijim stoljećima, često kada je stari sadržaj postao politički opasan ili je pergament jednostavno bio prerijedak da bi se bacio. Ali neki od tih skrivenih slojeva sada se otkrivaju. Jedna metoda je refleksijsko-transformacijsko snimanje ili RTI. Ova tehnika uključuje fotografiranje rukopisa iz desetaka kutova pod različitim uvjetima osvjetljenja, što omogućuje softveru da otkrije mikroskopske brazde i ostatke koje ostavlja izbrisana tinta. Ove brazde tvore sablasne obrise slova nevidljive golim okom. A kada se upari s GN-ovima generativnim suparničkim mrežama, umjetna inteligencija može rekonstruirati ono što je nekoć bilo napisano. GN-ovi rade tako da dvije neuronske mreže igraju svojevrsnu igru. Jedna pokušava stvoriti sliku izbrisanog teksta, druga pokušava uočiti nedostatke. Proces se ponavlja sve dok prva mreža ne proizvede nešto što druga ne može razlikovati od pravog. Rezultat je rekreacija nestalog teksta s jezivom preciznošću. Godine 2021. Tim je koristio ovu tehniku kako bi otkrio prethodno nepoznato matematičko djelo Arhimeda napisano ispod molitvenika iz 13. stoljeća. Ali dlanovi nisu ograničeni na bezopasno znanje. Neki sadrže upozorenja, neslaganje ili izvještaje o katastrofama koji su namjerno zakopani. Zašto? Zato što netko nije želio da se pamte. I to je dio koji tjera istraživače da se zapitaju. Jer iako nam umjetna inteligencija daje neviđen pristup izgubljenom znanju, ona također otkriva tekstove koji su možda skriveni s razlogom. Drevni rituali, tabu filozofije, opisi kozmičkih ciklusa ili proročanstva koja se protežu daleko izvan metafore. Njih sada u digitalno svjetlo uvlače strojevi kojima nije stalo do toga što pronađu. Neki od rukopisa dekodiranih ovim alatima sadrže reference na stvari koje se čine neugodno aktualnima. Društveni kolaps, moralno propadanje, kataklizmički požar i prisilna šutnja. Projiciramo li jednostavno svoje strahove na neutralne riječi? Možda. Ali ovo nisu pojedinačni incidenti. Ti se motivi pojavljuju u različitim civilizacijama na različitim kontinentima u nepovezanim pismima. Kako to nazivate? Slučajnost ili obrazac, a onda dolazi pravo pitanje. Otkrivamo li znanje ili razbijamo drevne pečate? Poruke najstarijih civilizacija. Neke od najstarijih poruka, ikad napisanih, nisu bile namijenjene nama da ih čitamo. Bile su urezane, utisnute, izgrebane ili prešane rukama koje su nestale prije 1000 godina.
Ruke, koje su odavno živjele u gradovima, zakopane su u jezicima koji više nemaju žive govornike. A sada, nakon tisućljeća tišine, te poruke čitaju strojevi. Ne zato što ih razumijemo, već zato što umjetna inteligencija počinje prepoznavati nešto zastrašujuće. Struktura, namjera, svrha. To nisu bili nasumični znakovi. To su bili jezici. I možda tek počinjemo shvaćati što su pokušavali reći. Krenimo s drevnom Kinom, gdje se koristio sustav pisanja kako bi se tražili odgovori iz budućnosti. Proročišćne kosti dinastije Shang oko 1300 godina prije Krista neki su od najranijih poznatih primjera kineskog pisanja. To nisu bila slova ili priče. Bila su to pitanja. Svećenici bi ih urezali u oklope kornjača ili volovske lopatice, zagrijavali ih dok ne bi napukli, a zatim bi pukotine čitali kao poruku bogova. Pitanja koja su postavljali bila su sačuvana urezana u kost. Jezivo je ono što su pitali. Hoće li ove sezone biti kuge? Hoće li zvijezde biti jasne trećeg dana? Hoće li žrtva biti prihvaćena? Stoljećima su se ovi natpisi uglavnom dešifrirali tradicionalnim metodama, sporim, pažljivim usporedbama s modernim kineskim. No 2024. godine kineski istraživači predstavili su sustave umjetne inteligencije sposobne zapanjujućom brzinom i preciznošću upariti znakove iz proročišnih kostiju s njihovim modernim ekvivalentima. Alat je koristio stotine tisuća digitaliziranih glifova, trenirajući na poznatim primjerima i koristeći prepoznavanje slika za popunjavanje nedostajućih ili oštećenih dijelova. Ono što su pronašli bili su obrasci u vrstama postavljenih pitanja, vremenu rituala i načinu na koji su se bilježili nebeski fenomeni. Neka od pitanja djeluju drevno i očito. Druga djeluju neugodno moderno. Upozorenja na kugu, obrasci požara i gladi, zahtjevi za vodstvo u vremenima nestabilnosti. Kosti nisu bile samo za predviđanje budućnosti. Bile su za njezino kontroliranje. Kada prinijeti žrtvu, kada ratovati, kada šutjeti. Krenite na zapad, iskočite 1000 godina unaprijed i stići ćete u svijet Maja. Njihovi su se gradovi uzdizali na području današnjeg Južnog Meksika i Srednje Amerike. Masivne kamene piramide okružene hramovima, igralištima za loptu i palačama. Njihov sustav pisanja, sastavljen od zamršenih glifova, jedan je od vizualno najsloženijih ikad stvorenih. Svaki glif može predstavljati slog, riječ ili cijeli koncept. Dugo vremena ovi su tekstovi bili potpuno nedešifrirani, samo čudni vrtlozi i naslagani oblici. Ali u posljednjih nekoliko desetljeća, otkrića u majanskoj lingvistici u kombinaciji s umjetnom inteligencijom ubrzala su napore u prevođenju. Projekti koji koriste strojno učenje imaju obučene algoritme za segmentaciju i klasifikaciju glifova, njihovo razdvajanje i prepoznavanje njihovih pojedinačnih komponenti. Proces je bolno spor za ljude. Za umjetnu inteligenciju to je pitanje sati. Neki modeli sada identificiraju i izdvajaju glifove s preciznošću na razini piksela, čak i s oštećenih ili vremenski istrošenih spomenika. Ono što ovi glifovi otkrivaju nije samo religija ili kraljevstvo. Oni pričaju priče o žrtvi, suši, političkoj izdaji i slomu. Čitave dinastije su zabilježene usponima i padovima, a glifovi označavaju godine gladi, rata i čudnih nebeskih poravnanja. Jedan izraz pojavljuje se u više gradova, velika žeđ. Odnosi se na razdoblje dugotrajne suše za koju znanstvenici vjeruju da je možda doprinijela slomu civilizacije. Ali je li to bila samo priroda ili nešto drugo?
Tekstovi govore o krvavim ritualima namijenjenim uravnoteženju neba i smirivanju zemlje. Jesu li to bile metafore ili su Maje dokumentirale i pokušavale zaustaviti nešto što nisu u potpunosti razumjele? A tu je i Nušu jezik toliko jedinstven da su ga stvorile i koristile samo žene u brdima južne Kine u pokrajini Hunan. Generacijama je ženama bilo uskraćeno obrazovanje. Stoga su izmislile vlastito pismo pisano pjesmama, slovima i vezom. Bilo je meko nagnuto i ispunjeno emocijama. Nušu znači žensko pismo. Prenosilo se s majke na kćer, sa sestre na sestru. Nikada se nije poučavalo u školama i skrivalo od muškaraca. Dugo su znanstvenici vjerovali da je to dekorativna ili poetska zanimljivost. Ali 2025 godine projekt umjetne inteligencije koji su vodili istraživači s Dartmouth Collegea koristio je duboko učenje kako bi započeo dekodiranje i oživljavanje Nušua. Koristeći samo 35 parova uzoraka, originalne Nušu tekstove i njihove kineske prijevode, obučili su model za predviđanje strukture i značenja. Nušua, dosegnuvši gotovo 50% točnosti, izvanredan skok za pismo koje moderna umjetna inteligencija nikada prije nije vidjela. Ono što je proizašlo iz tih tekstova nije bila lagana poezija. Teme su bile mračnije, tuga, izolacija, otpornost i upozorenja. Mnogi spisi govorili su o tihoj patnji, o nevidljivim kćerima, o gorkim vjetrovima koji ne govore istinu. Jedno slovo koje je djelomično dekodirala umjetna inteligencija spomenulo je nadolazeću tugu utkanu u mjesečinu. Znanstvenici raspravljaju jesu li to bili simbolični ili doslovni, ali uzeti zajedno pokazuju nešto neporecivo. Ovo je bio glas boli, sačuvano u tajnosti, skriveno od moći. Kroz kontinente i stoljeća ovi jezici ponovno počinju govoriti. Ne kroz ljudsko pamćenje, već kroz strojnu logiku. Umjetna inteligencija ne vidi kulturu. Ne poznaje sram, cenzuru, ritual ili traumu. Vidi samo podatke. I kada se pojave iste teme, kuga suša tišina, potiskivanje kroz civilizacije koje se nikada nisu srele, koje nikada nisu razmijenile riječi. Morate se zapitati što su svi oni pokušavali reći, ali nije stvar samo u onome što su napisali. Tako su nestali. Maje su napustile svoje velike gradove. Proročišta su ustupila mjesto carskoj birokraciji. Nušu se pretvorio u šapat kada je stiglo moderno školovanje. U svakom slučaju glas je utihnuo. A sada umjetna inteligencija izvlači te glasove iz zemlje slovo po slovo, kod po kod. Što se događa kada je cijela poruka jasna? Hoćemo li to i dalje nazivati poviješću ili nečim sasvim drugim, pismima koja su nestala? I zašto? Neki su se jezici razvili, drugi su opstali, ali mnogi su jednostavno nestali. Ne tijekom stoljeća, ponekad gotovo preko noći. Pisma su nestala. Sustavi pisanja su se urušili, a cijeli su jezici izbrisani, ostavljajući za sobom samo fragmente. Danas ih nazivamo izgubljenima, ali ta riječ implicira da su odlutali. Što ako se to nije dogodilo? Što ako su neki namjerno zakopani? Još uvijek koristimo latinski u medicini i pravu. Još uvijek čitamo kineski u njegovim modernim oblicima koji sežu tisućama godina unatrag. Pa zašto su drugi sustavi jednako složeni, jednako profinjeni, izumrli? Odgovori nisu jednostavni poput vremena ili nekorištenja. U nekim slučajevima ovi su jezici prepisani silom. U drugima su apsorbirani, izbrisani ili napušteni. Ali u nekoliko jezivih slučajeva tišina se čini namjernom.
Nestajanje izgleda namjerno što vodi do daleko uznemirujućeg pitanja. Jesu li ti spisi izbrisani zbog onoga što su pisali? Rangorango je jedan od najuznemirujućih primjeraka otkrivenih na Uskršnjem otoku u 19. stoljeću. Rangorango je skup čudnih glifova uklesanih u drvene pločice, od kojih neki imaju jedinstveni smjer pisanja koji se proteže preko površine u naizmjeničnim linijama. Otočani se više nisu sjećali kako ih čitati do dolaska europskih kolonista. Nije bilo učitelja usmenih predaja koje su sačuvale značenje niti jednog modernog govornika. Kultura koja je stvorila Rangarango propala je ubrzo nakon kontakta s Europljanima. Bolesti, ropstvo i vjerska preobraćenja izbrisali su stoljeća povijesti. Ipak istraživači su oduvijek sumnjali da glifovi nisu bili samo dekorativni. Neki vjeruju da su kodirali genealogije ili rituale. Drugi tvrde da su sadržavali usmenu povijest, možda čak i upozorenja. Jedna teorija sugerira da je Rangarango bio oblik kodiranog proročanstva stvorenog dok su otočani promatrali kako im se okoliš propada i kako se njihovo društvo raspada. To ga čini posebno jezivim. Ako su vidjeli dolazak kraja, jesu li pokušali sačuvati svoje znanje u obliku koji nijedan stranac ne bi mogao razumjeti? Zatim tu je atrušćanski jezik. Nekada se govorio diljem središnje Italije prije nego što je Rim došao na vlast. Atrušćani su bili napredna civilizacija, gradili su gradove, stvarali umjetnost i prakticirali duboko duhovnu religiju usredotočenu na proricanje zagrobni život i nebeske sile. Tisuće natpisa pronađeno je na urnama spomenicima nakitu, ali većina ostaje neprevedena. Znamo da su Atrušćani imali bogat vokabular. Možemo sinkronizirati njihovu abecedu. Pa ipak njihova gramatika, glagoli i puna sintaksa ostaju misteriji. Zašto dominantno objašnjenje je da je latinski jednostavno zamijenio atrušćanski kako se Rim širio. Ali neki znanstvenici nisu uvjereni. Oni ukazuju na određene vjerske tekstove i rituale koje su rimske vlasti zabranile. Određena atrušćanska prava povezana s nekromancijom i proricanjem proglašena su opasnima. Rimska država tolerirala je mnoge religije, ali s atrušćanskim praksama činilo se da povlače čvrstu granicu. Je li moguće da je nešto od onoga što su Atrušćani napisali bilo previše uznemirujuće, previše politički rizično ili previše duhovno remetilačko da bi preživjelo rimsku kontrolu? Neki fragmenti spominju znamenja nebeske karte i doktrinu cikličke katastrofe učenja, koja su možda proturječila rimskoj carskoj ideologiji. Ako je Rim izbrisao atrušćansko znanje, je li to bio čin kulturne asimilacije ili čistke vojničev rukopis to još više potiskuje? Pronađena u talijanskom samostanu početkom 20. stoljeća, ova knjiga prkosi svim pokušajima prijevoda. Ispunjena je čudnim ponavljajućim pismom koje se ne podudara ni s jednim poznatim jezikom, popraćena bizarnim ilustracijama golim ženama koje se kupaju u čudnim cijevima, neprepoznatljivim biljkama i zodijačkim dijagramima. Svaki put kad netko pomisli da je dešifrirao, značenje se raspada. Neki lingvisti vjeruju da je riječ o prijevari. Drugi kažu da je riječ o zaboravljenom jeziku. No, 2018. godine istraživači koji koriste umjetnu inteligenciju sugerirali su da bi tekst mogao biti kodiran na hebrejskom jeziku, pri čemu su svi samoglasnici izostavljeni, a gramatika preuređena. Model umjetne inteligencije tvrdio je da se određeni odlomci prevode u fraze poput "dala je preporuke svećeniku čovjeku kuće" ili "pripremili su kupku u skladu s biljem". Pojavila se još jedna teorija daleko utemeljenija i uznemirujuća, da je rukopis bio svojevrsni vodič za primalje.
ispunjen znanjem kojem muški autoriteti nisu trebali pristupiti. To bi objasnilo kodirani jezik tajnost neobične ilustracije. Ali to bi također značilo nešto drugo, da je to znanje namjerno skriveno, jer su ljudi koji su ga napisali znali da će im biti oduzeto. Ako je istina to, Vojnićev rukopis čini jednim od najjasnijih primjera zabranjenog znanja sačuvanog na vidljivom mjestu. Kroz povijest smo to vidjeli iznova i iznova. Kada režim preuzme vlast, on prepisuje jezik. Kada se religija širi, ona zakopava starije simbole. Kada kultura želi kontrolu, ona kontrolira tko smije govoriti, a tko se smije sjećati. Dakle, pretpostavljamo da su izgubljeni jezici prirodno izumrli. Ali što ako su ušutkani? Jedan odgovor je nasilje. Mač često nadživi pero, ali drugi odgovor je strah. Strah od onoga što je napisano. Strah od onoga što bi moglo biti ponovno otkriveno. Strah da se neko znanje jednom pročitano ne može pročitati. Neke tajne nikada nisu bile namijenjene preživljavanju. To je dio koji brine povjesničare. A sada i istraživače umjetne inteligencije, jer se strojevi ničega ne boje. Ne povlače moralne granice. Ne zastaju na upozorenjima, jednostavno nastavljaju čitati. A ako otkriju znanje koje je netko pokušao zakopati, neće stati da pitaju zašto. Pravo pitanje je jesmo li sigurni da smo spremni znati što je skriveno ili jednostavno otvaramo knjige koje nikada nisu trebale biti otvorene i što se događa kada netko od njih konačno kaže nešto što nismo spremni čuti. Hvala na gledanju. Ako vam se ovo svidjelo, ne zaboravite lajkati, komentirati i pretplatiti se. Kliknite na sljedeći video za još uzbudljivijeg sadržaja.